Ja sam moleći danas da kažem, a ja kako sam volio to ne vidim, zato radim danas moleći uči, ovo je parja zla i nevolje, od kojem ja ne želim nastupati. A ovo je put slobode koje ja jedin biram i u kom pravcu želim ići. Prema tome, ova zastava koju sam simbolička ovdje bači, je simbolizira htjenje da se služi dvojicu gospodara, a znamo da to ne može. A tu simboliku možda vrlo dobro vidjeti na svim našim državnim zgradama, javnim ustanovama, gdje su i ta dva barijaka stavljena u ravnopravno položaj.